Ali kod nas se sve dulje živi u starosti i ljudi su sve mudriji i vitalniji. Sjetite se recepta bivšeg predsjednika Republike koji je toliko aktivan da i ne znamo je li bivši. Ja idem na jedan tretman, tu mogu vama reći, to je energy rejuvenation, koji u stvari pomaže aktiviranje. Nisam razumio na što je. Energy rejuvenation, to je jedan tretman, to nije u pravom smislu masaža, ali to je poticaj aktiviranju svoje energije. E sad ima još. Novinar istraživač mora doznati gdje je to utočište Stipe Mesića i što je taj rejuvenation. Odmah je pored zgrade HRT-a, evo ovdje, na 7. katu. Lijepo sređeno mjesto, zanimljive boje u interijeru. Hrana, oskudna, ali delikatesna. Psiholozi kažu da ljude smiruju opušte od stresa, a nakon tretmana, menadžeri, političari, odvjetnici, ovdje se osjećaju kao novi. To je lijepo, ali osim pomlađivanja i opuštanja za bivše predsjednike i umirovljene novinare, može li taj rejuvenation biti i za radnike i seljake koji su valjda više u stresu zbog malih plaća ili nikakvih plaća? U pravilu ne može za radnike i seljake, ali kad se to dogodi iznimno, e onda je to za mene vijest. Kaja Mić, radno mjesto, farma krava, dnevni zadatak, mužnja, 650 grla. U 90 sekundi moram namočiti kravu, izmuz kravu, dva mlaza iz svake sise i tako šest napraviti, da ću se znači na prvu, obrišem i aparat stavim. Okay. Kata Ažamić, opis posla, obračun plaće za 450 zaposlenika tvrtke. To je jako stresno, cijeli dan gledate u ekran i usput još razmišljate šta trebate napraviti, šta niste napravili, da li ste dobro odradili. Kad imaju posla preko glave, dolaze ovamo, u centar za opuštanje duha i tijela. Sve što vas trenutno tišti, opterećuje, zaboravite. Jedan sat sretnih misli, masaža, opuštajuća glazba, čaj od ruže. Tako izgleda tretman punjenja baterija. Kroz rejuvenation program se obnavljaju energetski vitalni kapaciteti i takva osoba jednostavno može, želi i lakše postiže zadane ciljeve. Zdravlje zaposlenika najviše želi njihov šef. On im je, vjerovali ili ne, otvorio ovaj centar. Ovo nije ulaganje u profitabilnost, direktno ni mene, niti je luksuz moj. Ovo je ulaganje u ljude na način da im zdravlje sačuvamo, da im poboljšamo. Nakon ovoga je dan, a i život svima mnogo lakši. Mislim da bi sad mogla dvije smjene odraditi. Stvarno se osjećam dobro, idemo natrag u nove radne pobjede. U zemlji s 320.000 nezaposlenih ovo je možda luksuz, ali i prava sreća. Prema nekim istraživanjima, mnogi bi zaposlenici upravo svome šefu uručili otkaz. Nakon rejuvenationa, simpatije šefa i radnika su uzajamne. Ko kaže da su tajkuni sebični i bešćutni? Vidjeli ste, nisu svi, samo većina.